Bog svima i dobrodošli na Visak kanal, još jedan ovaj video. Današnja tema će biti Spring Tag, odnosno odgovoriti ću na neka pitanja koja su vezana za proljeće. S obzirom da je proljeće već pošteno stiglo, barem u naš grad, odlučila sam posvetiti barem jedan video jednom od najljepših godišnjih doba, zapravo, barem po mom mišljenju. Dakle, vani je prekrasno vrijeme, toplo je, gotovo ljetno vrijeme, malo mi je čak i pretoplo možda za onako 1. april, no eto, neću se žaliti. Sve u svemu, nadam se da ćete uživati i krenemo s pitanjima. Koji je moj najdraži proljetni lak? Ovako, što se tiče lakova, ja ih imam zaista puno, no ovako proljetno-ljetno vrijeme ja volim najviše pastelne nijanse. Tako da sam odabrala ovaj Catrice-ov lak za nokte u broju 113 You're on my mint. Obožavam ovu nijansu, dakle nekakva mint boja, prekrasna je. Zapravo ga najviše možda koristim po ljeti iz razloga što kada potamnim to još bolje izgleda na noktima, no sve u svemu koristim ga zapravo, znači, proljeće, ljeto i definitivno mi je jedan od najdržih, odnosno najdrža proljetna nijansa. Drugo pitanje je koji je moj must have ruž ovog proljeća. E sad, ja trenutno malo sam u nedostatku sa tim svjetlim ruževima, potrošila sam neke reći proljetne nijanse, ali ipak sam odabrala ovaj ruž koji sam zapravo već vam pokazala. Dakle, radi se o slikovom tekućem ružu Matte Me. Ovo je nijansa Fandango Purple 431. Dakle, ovo je nekakva, pa ja bih rekla možda nekakva fuksija, prekrasna nijansa, volim je koristiti, volim je nositi, pa eto, tako da odabirem je za moj proljetni ruž. Treće pitanje me traži da pokažem svoju najdržu proljetnu haljinu. Meni je bilo jako teško izabrati, moram priznati, jer ih imam više, no uspjela sam izabrati jednu haljinicu koja je kupljena prije nekoliko godina za zaista jako male novce, ali mi je toliko draga i obožavam je nositi. Radi se o ovoj haljini, sad ne znam koliko možete vidjeti. Na njoj mi se zapravo najviše sviđaju detalji, dakle, osim ovog uzorka koji mi je predivan, tako je onako nekako lagani i prozračni. Volim ovu čipkastu trakicu, dakle, koja se veže oko struka. Sa strane ima, znači, kopča se na gumbiće i ono što mi je najdraže možda kod nje, što su leđa otvorena. Dakle, ona ima zapravo, ajmo reći, dva otvora i taman je ovo dovoljno da pokrije nekakav svijetli grudnjak, tako da meni je fantastična i definitivno najdraža proljetna haljinica koju posjedujem. Četvrto pitanje, koji mi je najdraži proljetni, odnosno općenito, koji je najdraži cvijet? Dakle, to je suncokret, otkad znam za sebe. Nema nikakav miris u principu, ali mi je definitivno najljepši i najdraži, tako da moj odgovor je suncokret. Peto pitanje, koji mi je najdraži komad nakita? Dakle, radi se o ovoj ogrlici koju sam isto kupila pred valjda zilijun godina, znači prastara je. Znači, kupljena je u Accessorize-u, evo ga, i baš kada ju vidim, vrišti mi doslovno na proljeće i volim je nositi na proljeće i na ljeto, tako da eto, to mi je najdrži komad nakita, odnosno proljetni komad nakita. Šesto pitanje, koji su proljetni trendovi zbog kojih sam zaista uzbuđena ove godine, bilo da se radi o modi ili make-upu. Dakle, ne znam, ne mogu nešto određeno reći, možda što se tiče mode, najviše mi se sviđaju pastelne haljinice ili košuljice ili isto tako nekakvi odjevni komadi sa volanima, tako da eto, budem to odabrala. Sedmo pitanje je najdrža proljetna svijeća. Dakle, ja sam spominjala već u jednom videu, ja sam malo u
nestašici sa mirisnim svijećama, tako da ne mogu vam pokazati neku trenutnu svoju omljenu svijeću, ali to bi vjerojatno bio nekakav lagani miris, vjerojatno sa nekakvim cvjetnim notama, tako da neću nikakvu svijeću specificirati, ali ako bi morala baš odabrati, onda bi bila takva neka mirisna svijeća. Osmo pitanje, najdraži parfem, odnosno najdraži proljetni parfem. Ja sam već u videu, znači u kolekciji svojih parfema ga spomenula. Radi se o, znači, Just Cavalli Pink. Ja ovaj parfem obožavam. Savršen, ono, predivan, sad za proljeće, toliko je lagan, prozračan, cvjetni miris i eto, to mi je definitivno najdraži proljetni parfem. Deveto pitanje, kako je proljeće u mjestu u kojem živim? Dakle, ja živim u Zagrebu i proljeće je, znači, ovisi u kojem se dijelu grada. Dakle, ja živim onako, znači u kvartu u kojem baš i nema toliko zelenila, ali dakle, ako odete, znači, u neki dio gdje je, ne znam, nekakav park ili priroda, dakle, ne znam, proljeće, znači, drveće se rascvjeta, dakle, cvijeće krene pupati, miris, taj naprosto miris u zraku, točno osjetite da dolazi proljeće, odnosno ja barem to mogu nekako prepoznati. Sve se mijenja, toplije vrijeme, najdraže mi je kada mogu gradom prošetati u nekoj laganoj haljinici ili, ne znam, majci kratkih rukava. Tako da, eto, ja bi tako zapravo opisala proljeće u svom gradu. Deseto pitanje je, koja je najdraža stvar kod meni, najdraža stvar kod proljeća. Dakle, ja najviše volim proljeće radi toga što je toplije vrijeme, dan je duži, sunčano je, automatski se bolje osjećam, budi se, znači, priroda, znači, drveće opet počinje dobivati lišće, cvijeće, znači, raste, taj miris mi je fantastičan, točno osjetim u zraku, znači, da je proljeće. I to su neke od stvari zapravo koje volim kod proljeća. 11. pitanje, da li sam, kaže, spring cleaner, odnosno da li valja radim proljetno čišćenje? Pa, u principu ne, mene zna puknuti čišćenje u bilo koje doba godine, tako da ne bih rekla da pazim na to proljetno čišćenje, tako da moj odgovor je ne, nisam. I zadnje 12. pitanje, da li imam nekakve planove za proljetno putovanje, odnosno proljetni odmor? Pa nadam se, ukoliko bude dobro vrijeme, da ćemo uspjeti malo skoknuti do mora, ali u principu neki veliki planovi trenutno, nažalost, nemam. To bi bilo sve što se tiče pitanja. Ja ću na svom Instagram profilu tagirati još neke youtuberice, kolegice i nadam se da će se odazvati, dakle, na Spring Tag. Nadam se da ste uživali u videu, da vam se svidio. Ako je, lajkajte ga, pretplatite se na kanal i vidimo se u sljedećem videu. Bok!